u spomen prvom poginulom pripadniku Hrvatske ratne mornarice, kapetanu korvete Josipu Vraniću, polože su vijenci i upaljene svijeće u spomen obilježe podignutom njemu u čast. Vijenci su položene u splitskoj uvali Kašijuni u spomen obilježe podignutom u čast Josipu Vraniću na mjestu gdje je prije 32 godine položio život braneći rodni grad od neprijatelja. Uz članovi obitelji Vranić vijence su položili izaslanstva Hrvatske ratne mornarice, Splitsko-dalmatinske županije, grada Splita i udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Josip je bio naše prvo dite i mi smo ga jako puno volili. On nam je tu ljubav uzvraćao peticama u školi, na fakultetu. U svemu je želio biti odličan, izvrstan i to je postizao. Kad se pojavila ona informacija da se traže topnici na televiziji Jadran, na televiziji Marijan bilo ta informacija da se traže topnici, on se javio među prvima. Godinu dana prije toga je bio u rezervnom sastavu policije. Tako da je njegova želja da bude u obrani domovine je bila velika. I to se nije moglo tako lako ni spriječiti, ni nagovoriti, nemoj, opasno je i tako dalje, što mi roditelji radimo. Ali tu mladost više niko nije mogao spriječiti da ode, uzme pušku u ruku i brani svoj dom, svoju domovinu, svoj grad, svoju obitelj, svoje prijatelje iz razreda, iz fakulteta. Tako da tu mladost treba gledati tako. Nisu oni političari. Oni su bili mladost koja hoće obraniti svoje. Dali smo počast, evo, 32. godinu za redom čovjeku, ako bi se sjetili sad homilije don Branimira, koji je kazao da je doista čudno da je na ovome, možda i na najljepšem dijelu grada Splita i našeg Jadrana, jedan mladi čovjek položio svoj život i položio ga je od ruke onih koji su tada, koje je ovaj grad prigrlio, koje je ova domovina prigrila, koji su tu živjeli. Onda je tu doista puno simbolike da se vidi kako su najbolji sinovi hrvatskog naroda branili ovaj grad i branili ovu domovinu, i jednostavno ovaj spomenik je nit vodilja da svi buduće generacije vidu da je i najljepši dio domovine Hrvatske natopljen krvlju njenih mladih ljudi koji su bili spremni poginuti za njen boljitak. Mi nismo imali nikakvog naoružanja, Josip je došao sa Kalašnjikovom u tome. To je za nas tada bio pojam, evo, i nažalost počeci protuzračne obrane, osnivanje 66. lakog topličnog raketnog divizijona 21. Evo, prva žrtva 24. kako sam sad čuo u komentarima ljudi, mislim, žalosno je, ali na temelju te žrtve ljudi su shvatili koji su bili ovdje koliko je bitna uloga i protuzračne obrane i topništva, ali puno je važnije zaštiti sebe i napraviti ono što se kaže prava skloništa, a kad se onda vidjelo protiv koga ratujemo, koje je s druge strane, i onda su ljudi počeli drugačije razmišljati. Tako da Josipu, njegova žrtva je poticaj svim onim drugim bilima i da mislimo glavom i da damo svoje srca da u biti zaštitimo i naše života, svoje živote ovog prekrasnog našeg grada i okolice. Kapetan korvete Josip Vranić bio je pripadnik 66. lakotopničkog raketnog divizijona Hrvatske ratne mornarice, poginuo je 24. rujna 1921. godine. Prvi je pripadnik Hrvatske ratne mornarice koji je stradao u Domovinskom ratu. Prigodu riječ održao je njegov prvi zapovjednik brigade Nikola Bokšić. Molitvu pred spomen obilježje vodio je dekan i vojni kapelan HRM-a don Branimir Projić, koji je pritom istaknuo kako je iz Josipove muke i muke još mnogih branitelja iznikla naša sloboda i sloboda naše domovine. U prigodnom programu sudjelovala je etapa Hrvatske ratne mornarice Sveti Jure. Kome bi svirale moje mandoline, da Hrvatske nije more moje sinje. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Voda s kisikom.
Snaga prirode. Uf. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav poštovanje, mi smo u 296. emisiji na prvoj crti obrane jedine nam domovine Hrvatske. Večeras ćemo pričati o ustroju jedne specijalne postrojbe, nazovimo je tako, protuzračne obrane 204. brigade. Pričat ćemo o pogibiji hrvatskog viteza na Kašunima, našem Josipu Vraniću, ali pričat ćemo i udruzi Bošnjaka, sudionika Domovinskog rata Republike Hrvatske. S nama u društvu je Kadro Kulašin, umirovljeni natporučnik Hrvatske vojske. Natporučniče Kadro, dragi prijatelju, poštovanje, lijep pozdrav. Evo, hvala što ste s nama večeras ovdje na prvoj crti. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Dobro večer svima. Htio bi Vrbatoviću čestitati tebi i cijeloj ekipi emisije na prvoj crti što ste toliko dugovječni. Ovo je 296. emisija, kako sam razumio, bliži se jubilej 300 i stvarno ste ustrajni u širenju istine o Domovinskom ratu i tako treba biti. Hvala vam lijepo. Evo, kada znamo se dugi niz godina, drago nam je jasno da pratite televiziju Jadran. Što, ajmo prije onako zagrijavanja, što za vas znači sjećanje na Domovinski rat? Što on budi u vama, kakva emocije, kakva sjećanja? Što možete nekome koga ne poznate reći da ja sam bio sudionik Domovinskog rata? Vrlo je teško unutarnje stanje iznijeti prema vanka. Mi obično se uznemirimo na spomeni, pogotovo početka Domovinskog rata. Zašto? Jer smo se osjećali dosta nesigurni. Osjećali smo se da nemamo neki, kako bi rekao, da ne vidimo neki izlaz konačan, ili je bilo dosta sumorna atmosfera, nismo bili naoružani. Što se tiče morala i što se tiče motivacije ljudi, to je bilo na visokom nivou, ali recimo ako uzmemo priliku da je polovinom 9. mjeseca 1991. godine u cijeloj Splitsko-dalmatinskoj županiji bilo otprilike 3000 cijevi, to je ništa za ono koliko je trebalo. Tako da pogotovo početak Domovinskog rata i poslije toga cijeli Domovinski rat u meni osobno prvo budi ponos jedan, a poslije toga budi jednu sjetu i jednu, kako bi rekao, jednu žalost za prijateljima kojih više nema. Da, Kadro, vi ste se uključili u Domovinski rat, ako se ne varam, u rujnu odmah 1991. godine. Vi ste po nacionalnosti Bošnjak musliman, mogli ste, ono što se kaže, biti sa strane, pa što se dogodi, dogodi. Što je to bilo presudno kod vas, što vas je to motiviralo da vi jasno stanete u obranu domovine Hrvatske? Moj životni stav je uvijek da treba pomoći slabijem i pomoći čovjeku koji je u nevolji. Moramo mu dodati ruku, moramo dodati prst, moramo ga ohrabriti, jednostavno da mu bude lakše. Tako isto tako 1991. godine u 9. mjesec nije bilo dvojbe uopće hoću li ići u Hrvatsku vojsku ili neću ići u Hrvatsku vojsku. Za mene je bilo poniženje biti u skloništu, svira zračna uzbuna, ja sam nešto što mogao poduzeti jer sam specijalista posebno za radarsku i raketnu tehniku i topničko naoružanje protuzračne obrane, to mi je specijalnost. Avioni lete, ja sjedim u skloništu. To je bilo malo za mene, osjećao sam se vrlo, vrlo loše. 16.9. nakon osvajanja vojarne Male Bare u Pločama, došlo se do određenog naoružanja i ako se sjećaš na radiju i na televiziji bilo više poziva, apela da se ljudi koji su u specijalnosti, odnosno vojno-evidencijske specijalnosti VES protuzračne obrane, da se jave u uredima za obranu. To je bilo 16.9. ja se javio i stavio se na raspolaganje i 21.9. sam faktički stupio u Hrvatsku vojsku i raspoređen sam bio. Išli smo na TTS prvo po topove koji su došli iz Ploča.
To smo preuzeli oružje, kompletirali nekako posade, ne znamo ni mi kako, jer niko nikog nije znao. Svi su bili koji su došli, svi su bili dobrovoljci. Znači nije niko apsolutno bio mobiliziran, nije niko dobio nikakav poziv, nego je to bilo ja znam Matu, Mate zna Juru i tako sam i ja došao. Potom kad smo preuzeli naoružanje na TTS-u, onda smo išli na svoju zadaću, naša zadaća je bila protuzračna obrana aerodroma u Splitu. Aerodrom u Splitu u tom trenutku je bio strateški. Bolje rečeno u Kaštelima. Tako. Splitski aerodrom u Kaštelima. Tako je. Vrlo je važno da je u tom trenutku aerodrom bio strateške važnosti za Republiku Hrvatsku. Znači, aerodrom koji nije bio pod kontrolom JNA na nikakav način, jest bila blizu vojarna Divuljama, koji smo mi držali u blokadi na neki način, ali aerodrom kao aerodrom je bio slobodan. Mi smo bili raspoređeni, naš vod to je vod 20 mm kroz 3, model Topaja 4, M55A4, i bio je jedan vod, kažem, na istočnom dijelu piste, a bio je jedan vod 40 mm na brdu Planu, poviše Trogira, s kojim je zapovjedao sadašnji načelnik glavnog stožera Hranj Robert. Robert Hranj? Tako je. Tako da je... mogu biti ponosan da sam i u to vrijeme i sa njim Da, kako su bili ti prvi susreti kadro? Znali su ljudi imenom, prezimenom da si Bošnjak musliman, jesi li, ne daj Bože, imao kakve neugodnosti, kako se ljudi prihvatili, koja su to prva saznanja bila, te prve reakcije ljudi? Mi, kad smo došli, odnosno kad smo se na neki način vidjeli i upoznali, to je 22. ujutro, mi smo bez kalkulacije morali vjerovati jedni drugima. Bez kalkulacije ikakve i bez ikakve rezerve, jer smo bili osuđeni na jedno zajedništvo, osuđeni u najpozitivnijem smislu. Znači, morali smo jedna drugog ohrabrivati, morali smo pružati podršku i morali smo vjerovati. Osobno, nikad, nikakvu neugodnost nisam doživio na bilo koji način vezalo za moju nacionalnu pripadnost i vjersku od bilo kojeg hrvatskog vojnika. Možda je neko nešto i mislio, ja to ne znam šta je u čijoj glavi, ali ja to otvoreno nisam doživio. Imao sam samo jednu, to više pričam kao anegdotu, nakon nekih možda desetak dana, već smo se dobro upoznali, već smo dobro postali prijatelji, imao sam događaj gdje je došao iz zapovjedništva diviziona, zapovjednik diviziona je došao i ljudima je rekao da mene treba smijeniti, jer ja ne mogu braniti Hrvatsku kao što mogu Hrvati. Meni je to osobno bilo neugodno iti slušati. Je li tako nešto reći je baš ono... Malo diskriminirajuće. Da. Najgore je kad se pojavlja nepovjerenje. Međutim, šta se dogodilo? Vojnici koji su bili u mom vodu su se pobunili protiv te... Izjave i želje. Tako je. Ta neugodnost je trajala možda neka 2-3 dana i iza toga je bilo sve najnormalnije. Iza toga postajete zapovjednik voda u tom dijelu? Bio sam od početka zapovjednik voda protuzračne obrane tu. Iza toga sam bio zapovjednik bitnice protuzračne obrane u gradu Splitu. Bila je bitnica raspoređena na vrh Visoke. Jedan vod je bio na Stinicama i imali smo vod jedan u Dugom Ratu. Tko je bio na Turskoj kuli? Na Turskom kuli je isto tako, tamo je bila bitnica 40 mm, koja je imala zadatak protuzračne obrane isto tako grada Splita. Imali smo jednu raketu, odnosno dvije rakete na zgradu nebodera u Slobodne Dalmacije i povremeno je bilo na zgradi odjevnog doma. Da, jeste li tada poznavali našeg mladog viteza, 20-godišnjeg studenta Josipa Vranića, ili bio on s vama u sastavu? Kad smo mi došli u Jadransku 1.21. predveće, pojavio se jedan pričuvni policajac, oni su imali svjetlo sive uniforme. Pričuvna policija redovna imala one tamnije, ajmo i tako reći. On je došao sa puškom, ja sam mislio da je on došao kao policajac u neko osiguranje i nešto. Ne, on se je prijavio isto tako kao
kao dragovoljac u postrojbu protuzračne obrane. A zašto, pitanje njega, zašto, ono, kad sam uzimao podatke, zašto u PZO, mislim? Kaže, bio sam na patrolnim čamcima u Šibeniku, netom je došao iz vojske možda par mjeseci prije, i pozna top 40 mm, a oni su a preko radija je tražena i kalibar 40 mm. U suštini je tehnološki sličan top, odnosno automat, kao automat je isti, ovaj, kopnena varijanta i brodska, s tim da je razlika u upravljanju, rukovanju. Tako da smo malo u razgovoru se malo i upoznali, tako mi je pričao, ja ga pitao za neke ljude u Šibeniku sa broda to gdje je služio vojsku i tako smo uspostavili kontakt i faktički skoro cijelo večer se malo i družili, intenzivnije. Kako je kadar došao do pogibije Josipa Vranića? Gdje ste vi tad bili? 23.9. u večernjim satima mi smo dobili uzbunu. Znači i vod na pisti i vod na planom je dobio uzbunu da se pripremimo za borbeno djelovanje, ali da pripremimo topove za hodnju. To jest da idemo iza plasmana, utovarimo sve što treba u kamione i tako da. Onda je došla zapovijed da idu dva topa 40 mm na Kašune sa zadatkom zapriječavanja morskog prolaza između rta Čijovo i rta Marjan. Znači ti topovi, jer topovi 20 mm nemaju smisla. Koliko je domet topa 40 km? Do 4 km, odnosno 3600 m. Dobro. Mada je i to za taj zadatak koji je njima naređen, nisu adekvatna oružja. Mislim, to mogu slobodno potvrditi, jer to je protuzračni top. On se može koristiti za protipješačku borbu, a može se koristiti i za borbu protiv lako oklopljenih mehaniziranih sredstava. Ali ne može se koristiti, može se probati koristiti, recimo, kao tu za borbu. Da, u tom trenucima bilo je to što smo imali. Tako je. I treba se uvijek vratiti u kontekst vremena i prostora. Ja uvijek ovako, kad neki filozofiraju ili kad nešto puno kritiziraju, onda kada ajmo se vratiti mi na taj dan u toliko sati pa ćemo vidjeti da li je to bilo moguće. Čim smo raspolagali i koga smo imali. Bili smo ponosni da smo i to imali. Dobro. Međutim, naše neiskustvo, naivnost, emocije, adrenalin i tako dalje su polučile time da je zaposjednut položaj bio na plaži Kašijuni, ali nije po taktici uporabe sredstava. Znači, podloga nije bila adekvatna, podloga ispod topa, da bi top čvrsto stajao na, ajmo reći, na zemlji. I nije, kako bi rekao, nije uređeno zaklon, sklonište. Možda nije bilo vremena, možda nije bilo ideje, možda je, ne znam koji je razlog bio, to samo zna onaj koji je tu bio. I kad su brodovi, ja sam uvijek tvrdio i u reformalnim razgovorima da brod jedino mi možemo napast ako je brod vezan. Mi ne možemo sa kopna ili vrlo teško... Koji je u kretanju, jer je njemu namjena kretanje. Ja govorim sad za oružja s kojima smo mi raspolagali. Znači, brodovi koji su bili vezani u luci, mi smo ih mogli napast. Vezani, on ima ograničen manevar, nema tu, i topovi i tako dalje. Jer svaki top na brodu ima svoj graničnik kretanja, tako da on ne može vrtiti se ni u 360 u svim pozicijama kako treba. I to je možda naša prednost bila da ih možda napadnemo u luci. Ali dobro, tako je bilo kako je bilo. I nažalost u tom sukobu između nas i ratnih brodova tadašnje Jugoslavenske mornarice došlo je u razmjeni vatre da su neki meci pogodili taj top, odnosno da su pogodili pokojnog Josipa Vranića. Treba li i pričati i postaviti pitanje kakav je bio tad osjećaj? Jeste li mogli zamisliti da će se ginuti, da će rat trajati 4 godine? To je strašno bilo. To smo gledali mi samo na televiziji. Mi smo to gledali kroz filmove. Nismo se nikad mogli staviti u tu situaciju realno. Međutim, nakon pogibije Josipa Vranića, to je bilo za nas jedan veliki, veliki šok gdje nas je stavio u stvari u realnost šta je to rat, koje mogu biti posljedice i sa čime se mi trebamo kao ljudi suočavati. To je za mene bilo, kao nekoga koji imao 25-26 godina u tom trenutku, bilo je nešto strašno. Gubitak života je nešto najviše što se može dogoditi. Materijalna šteta svaka se može nadoknati, ali ljudski život nikad. Da, vidjeli smo i u uvodnom prilogu,
priča ove godišnje obilježavanja pogibe našeg Josipa. Mene osobno kadro smeta dijete 20 godina, momak tek počeo živjeti, rekli bismo tako, upisao fakultet, stavio se u obranu Republike Hrvatske, dao život za domovinu, kamera, televizije, jedan, ni jedan medij, šaka ljudi, 30-ak ljudi, kad maknemo one svi koji su morali biti klapu zapojnika HRM-a, zamjenika, da. 10 ljudi sa strane. Strašno me to boli. Mi brzo zaboravljamo. Ili se ima nešto drugo, ili se ne želimo sjećati. Ne kažem namjerno, nego podsvjesno. Jednostavno bježimo od tih situacija. Ja mislim da se moramo, kako smo se u ratu susretali i suočavali sa ozbiljnošću situacije i sa svim tim strašnim stvarima koje smo proživjeli, tako isto tako u miru moramo... mi moramo dovesti našu djecu da to vidi. Mi moramo s njima razgovarati. Ja sam protiv toga da se mora ideološki to na neki način obojiti. To je kontraproduktivno. Znači, treba pričati realno da je neko, da bi mi sad išli u školu, da bi išli na fakultet, da bi vozio Uber po gradu, da bi imali turiste, neko je dao život za to. Mi to moramo više cijeniti. Imam osjećaj nekad da stranci veći pijetet u tom trenutku kad su u kontaktu s nama ili u kontaktu sa spomen obilježjem nekim, da imaju više emocija i više poštovanja nego što mi imamo. Da. Mi smo obilježavali tada, prolaze oni u kupaćem kostimu, njih uopće nije briga. Nije briga, da. Ima i pjesma, ona koja kaže ja znam što je bilo i kako je bilo. Tako. Ajmo kadar u nastavku da vas upitan, gdje ste vi sve bili nakon te pogibije? Jeste li dalje ostali u sastavu PZO i dokad ste bili? Ja sam u potrebama protuzračne obrane bio do završetka Domovinskog rata i poslije toga u djelatnoj službi. U stvari, ja sam u djelatnoj službi bio, potpisao sam ugovor sa Zborom Narodne garde 21.9.1991. godine. I cijeli svoj život u Hrvatskoj vojsci sam profesionalno proveo, znači bio sam pod ugovorom. A na kojim se terenima bili? Ovako, znači, pored osnovne dužnosti koje sam obnašao na aerodromu, išli smo u 4. mjesec 1992. godine, kad je počeo rat u Bosni i Hercegovini, išli smo u područje Livna, to jest u područje Buškog Blata, gdje nam je zadatak bio zaprečavanje, odnosno protuzračna obrana jedne tenkovske grupe. Dalje, iz naše postrojbe su bili naši raketaši u Šujici, tu smo borili dva neprijateljska zrakoplova. Iza 1992. godine smo provodili određene oblike obuke, svega je to bilo da se pripremamo za, kao da smo znali da dolazi i Maslenica, mada nismo znali uopće. Znači, u prvi mjesec, odnosno drugi mjesec 1993. godine smo već bili i sudjelovali u operaciji Maslenica. Ja sam bio u pravcu Slivnica, Posedarje, tako taj otprilike Poličnik, taj pravac. Mi smo imali zadatak protuzračne obrane tenkovske, odnosno topničkih grupa. Bili su tu topovi 130 mm i bile su haubice 206 mm ili 205, koje su bile u Turnju, bazirane kod Biograda. Iza 1993. godine sam prešao u zapovjedništvo brigade, gdje sam proveo faktički do kraja rata, bio sam načelnik tehničke službe, međutim, i dalje sam korišten, dragovoljno naravno, za druge borbene zadaće koje su se ukazivala na terenu. Tako da bi mijenio neke zapovjednike na određenim dužnostima u određenom vremenskom periodu, jer to je meni, kako bi rekao, to je meni kao doručkovat posao koji sam radio. Tako da je, ono, šta god je trebalo, u stvari se... Da, koliko je kadro, točan podatak, imate li Bošnjaka, muslimana, sudjelovali u obrani Republike Hrvatske? Prema podacima do kojih smo mi došli, oko 25.000 Bošnjaka, odnosno mojih sunarodnjaka, je bilo u postrojbama Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova. Znači, u obrani Republike Hrvatske. Od toga, oko 9.000 je bilo ljudi koji nisu nikad živjeli u Republici Hrvatskoj, znači koji su dragovoljno došli iz Bosne i Hercegovine. Braniti Hrvatsku. Evo, navešću, tako je. I navešću primjer, evo recimo,
bilo je studenata koji su studirali u Zagrebu ili u Splitu. I kad je počeo rat, svi se stavili na raspolaganje Hrvatskoj državi, Hrvatskoj vojsci, policiji, tako da bilo šta da je trebalo. Dalje, građevinski radnici kojih je bilo možda u građevinskim firmama oko 50% su porijeklom bili iz Bosne i Hercegovine i isto tako su se stavili na raspolaganje. Brodogradilište u kojem je radio veliki broj ljudi, recimo u Splitu, u Uljaniku, u 3. maju i tako dalje, isto tako su se ljudi stavili na raspolaganje. Tako da je nas, kako bih rekao, veliki, veliki broj odmah u početku su, između ostali sam ponosan na to da sam i ja bio među tim ljudima. Ali nažalost, mnogi su dali život za Hrvatsku. Ima jedan podatak 1174, ima jedan podatak 1187. Da je Bošnjaka muslimana poginulo za obranu Republike Hrvatske. Gledam po portalima ovako, pa nekad bude diskusija na tu temu, pa onda neko kaže da je neko bio Hrvat, da je se izjašnjavao, pa neko kaže da se izjašnjavao kao musliman, pa neko, za neke ljude koji su poginuli. Nažalost, tih ljudi više nema i niko smo mi da mi određujemo šta je ko je bio. Na kraju krajeva, mi smo svi ljudi od krvi i mesa i bez obzira šta smo po etničkom porijeklu, kad je neko drugi u nevolji, mi mu trebali pomoć. Mi smo se tako ponašali. Nismo uopće isticali da smo mi ti, nisu Hrvati isticali da su oni ti. Oni su nas, odnosno vi Hrvati ste nas prihvatili obje ručke i mi smo to prepoznali i cijenili do kraja. I zato je veliki, veliki doprinos nas u obrani Republike Hrvatske. Trebali postaviti pitanje, biste li danas, ne daj Bože, ako dođe do ugroze, branili Hrvatsku zajedno sa svojim Bošnjacima? To su pitanja koja se ne trebaju postavljati. Mi koji živimo u Republici Hrvatskoj, sigurno smo 24 sata na raspolaganju državi za sve oblike, od plaćanja poreza, između ostalog i do obrane. Jeli, povjeri je kod nas zadatak naš, ako dođemo u neku sredinu u koju smo mi kao gosti, dužni smo tu sredinu poštovati, prvo. Druga stvar, moramo toj sredini nešto novo donijeti i ako ta sredina, odnosno taj narod, treba pomoć neku u smislu i rata, da smo se dužni odazvati. To je naš zadatak. Vi, Kadro, Bošnjaci branitelji, imate svoju udrugu koja se zove, evo, piše na vašoj majici, Udruga Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske. Je li ona djeluje na cijelom prostoru Republike Hrvatske? Kakva je struktura organizacije? Koliko imate ogranaka i slično? Ovako, udruga je organizirana na sljedeći način. Znači, imamo krovnu udrugu u koju čine faktički ovi ogranci. Ogranak imamo u Gunji, to je za Vukovarsko-srijemsku županiju, imamo za Karlovačku županiju, imamo za Primorsko-goransku županiju, naravno vezano i za velike gradove koji su glavni gradovi županija, vezano za Istarsku županiju, Dubrovačko-neretvansku, Splitsko-dalmatinsku i grad Zagreb. Svaki od naših ogranaka je samostalan u svom radu i pravno neovisan. Znači, mi sami sebi osiguravamo sredstva, naša krovna organizacija objedinjuje te sve stvari, zajednički neke projekte radimo, ali većinom krovna organizacija je tu da brine o nama, da budemo eventualno ako bi neko bio u nekom pravnom sporu, ako bi bilo neke potrebe za nekom intervencijom i tako dalje, krovna organizacija, odnosno udruga, se brine o tim stvarima. 2012. godine u Zagrebu je otvoren memorialni park Bošnjacima, braniteljima Domovinskog rata i otkriveno spomen obilježje poginulih Bošnjacima muslimanima u obrani Hrvatske. Spomen obilježje su otkrili, ako se ne varam, zajedno general Hrvatske vojske, sadašnji savjetnik predsjednika države Marijan Marejković, zapovjednik 1. gardijske brigade, jedan od zapovjednika, i general armije BiH Atif Dudaković. Tu ima puno simbolike. Njihov susret na Korani u Tržačkim Raštelima, ispravite me ako griješim, tijekom Oluje, bio je od povijesnog značaja. Kako se spomeni, kako to izgledalo? Mi smo od 2008. bili u postupku, pokrenuli postupak za izradu spomen obilježja sa svojim prijedlozima koji su bili. Grad Zagreb i Vlada Republike Hrvatske su se dogovorili da će zajednički to i financirati i realizirati. Mi kao udruga smo bili samo idejni tvorci toga svega. Znači, sa prijedlozima kako bi izgledalo, angažirali smo par arhitekata, bio je javni natječaj i prihvatili smo koji je za nas bio najprihvatljiviji.
To je od Mirsada Bužinkića, spomenik. On je autor. Cijelo spomen obilježe i cijeli memorijalni taj park se proteže na otprilike 12.500 kvadratnih metara. To je područje u Folnegovićevu naselju ispred Islamskog centra. Sastoji se iz dva dijela. Znači imamo centralni dio gdje je spomenik, i imamo u okviru tog spomenika, znači u cijelom kontekstu spomenika, su ploče na kojima su upisana imena i prezimena svih poginulih Bošnjaka, Muslimana za sada do kojih smo mi podataka došli. Drugi dio parka, spomen parka, imaju vodoskoci neki, imaju fontane neke, travnjaci, cvijeće, zelenilo. Uglavnom je spomen, cijelo to područje otvorenog tipa, znači slobodan je pristup građanima, lijepo je uvijek uređeno. Ove godine je grad Zagreb malo zakazao vezano za održavanje zelenih površina, pa smo mi svojim sredstvima, odnosno svojim kapacitetima to dali ruke. Par navrata, tako je. Pa i, mislim, i neka smo, i ako ne može neko drugi, samo nek nam kaže da ne može, onda ćemo se mi organizirati. Uvijek očekujemo tog drugog. Tako da, nama je to vrlo važno. Na otkrivanju spomenika su bili, znači, od izaslanici i predstavnici najviših institucija Republike Hrvatske, mislim na predsjednika, vladu, sabor i tako dalje, Hrvatsku vojsku i isto tako i institucija Bosne i Hercegovine. Željeli smo kroz taj spomenik faktički da uspostavimo što čvršći odnos, odnosno neku poveznicu između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, što je nama velika i vrlo nam je važno, i to nam je veliki cilj, jer mi smo prijateljski narodi, mi smo susjedi prvi. Prvi susjedi, naravno, koji razumijemo jedni druge, koji znamo jedni druge. Kad mi neko kaže Hrvati i Bošnjaci nisu dobro, ja kažem ne, politike nisu dobro, a narod ko narod je dobro. Da, tako je. Kadro, ajmo da nam ne pobjegne. Evo, sami ste već gotovo pa dijelom odgovorili na moje sljedeće pitanje koje je jako bitno. Tri godine ste, vi dugi niz godina radite na uspostavi odnose među ove dvije države. Tri godine ste organizirali koncert Klapa pod nazivom Klape Vukovaru i Srebrenici. A sad evo zadnje dvije godine radite, bili smo zajedno i na ovom biciklističkom maratonu pod nazivom Da se ne zaborave Vukovar i Srebrenica. Posljednji maraton krenio je iz Splita, bili smo zajedno ispred zgrade HNK, u ranu i jutarnju zoru, bio je naš gradonačelnik, župan, jedna lijepa priča. Pa naš zadatak i kao ljudi je da uspostavljamo što kvalitetnije odnose i kontakte sa drugima i da razvijamo to sve. Kad smo išli sa idejom da napravimo taj, mislim, bošnjačka udruga, pa pravi koncert Klapa, to je malo ovako neobično. Međutim, kad smo mi izašli sa tom idejom i kad smo sa par Klapa uspostavili neki kontakt, oni su se oduševili na način kako smo mi to zamislili. Znači, koncept je bio sljedeći, pozvane je bile Klape, uvijek su dolazile vrhunske Klape, uvijek vrhunske. Koncept je bio sljedeći, znači, koncert i prigodna besjeda, gdje bi mi ukazali na žrtvu Vukovara, na žrtvu Srebrenice. Program koji je rađen je komemorativnog tipa, ali nije taj da plaćemo, nego da ukazujemo, da govorimo da to ne valja i da šaljemo na kraju krajeva neko svjetlo nade i neku poruku. Nažalost, korona nas je prekinula, tri koncepta su održali, tri godine zaredno smo to radili. Grad Split i Splitsko-dalmatinska županija su to svesrdno pomagali kroz projekte, jer je isto tako prepoznato kao jedan odličan kulturni događaj. Iza toga, kad je korona bila, onda smo šta bi sad mogli, onda smo u kontaktu sa biciklističkim klubom, sa Bahudin Duzić i Tetak iz Donjeg Vakufa. U kontaktu s njima smo razgovarali šta kako i oni su predložili da zašto ne bi mi radili neki biciklistički maraton, jer oni su biciklisti, pa da se zove tako kako su, kako ste vi malo prije rekli. Prije dvije godine, odnosno prošle godine je bio prvi. Išao je, start je bio u Vukovaru. Tamo nas je lokalna vlast primila od gradonačelnika, pa nadalje je Hrvatska televizija popratila. Ministarstvo unutarnjih poslova otpratilo, znači od Vukovara do izlaza kod Jasenovca iz Republike Hrvatske. To je trajalo tri dana, prolazak kroz cijelu Slavoniju, odnosno kroz tri županije.
To je bilo prije dvije godine, a ove godine je bio start iz Splita, ali opet je pod nazivom Vukovar i Srebrenica, da se ne zaborave. Start je iz Splita, jer je to drugi grad po veličini u Republici Hrvatskoj i vrlo bitan za bošnjačku zajednicu i za Bosnu i Hercegovinu. Nisu ni drugi manje bitni, ali ovaj grad Split je... A vama najdraži. Poslije Donjeg Vakufa najdraži, da. I ove godine ste bili dio sudionici maratona, bili ste i na grobu, na mjestu pogibije Josipa Jovića. To je naš zadatak, oprostite Vrbatović, naš zadatak i plan i dio je programa, i možda i najvažniji, je da obiđemo sva spomene obilježja koja su nam na putu. Kad prolazimo kroz Republiku Hrvatsku, znači sva spomene obilježja, pa smo bili u Okučanima, pa smo bili, kažem, krenuli s Vukovarskog memorijalnog groblja, pa smo bili u Okučanima, pa smo bili u Slavonskom Brodu, pa smo bili u Jasenovcu, isto je spomen obilježje nama vrlo važno, jer je preko 1000 i nešto, o tome naravno ovi drugi ne govore, preko 1000 i nešto je ubijeno muslimana u Jasenovcu, imenom i prezimenom. Znači nisu samo jedan narod ubijan ili dva, bili smo u Uštici recimo gdje je najveći bio logor za Rome, u drugom svjetskom ratu. Ove godine u Kninu? Ove godine u Kninu, da, na spomeniku domovini. Smo položili cvijeće, upalili svijeću kao kao biciklistički klub i delegacija naše udruge. Na mjestu pogibije. I na mjestu pogibije prvog... Na Plitvicama. Tako je, Josipa Jovića. I u Srebrenici, rekli ste mi jedan podatak, ako se ne varam, u pripremi emisije, 600-700 biciklista se skupi. U Bosni i Hercegovini već se vozi 16. ili 17. taj biciklistički maraton Bihać, Srebrenica. To je vrlo zahtjevna dionica. Znači idemo iz jedne kraja Bosne i Hercegovine sa zapada na istok totalno. Tu sudjeluje oko 600 do 700 biciklista koji u koloni prolaze Bosnom i Hercegovinom i pronose isto tako Bosnom i Hercegovinom, pronose tu poruku neku mira, nade i prijateljstva, prijateljstva i da se ukaže šta ne valja. Ajmo samo za kraj, evo gotovo na vrijeme već isteklo. Moram vas upitati, mislim na ovu trenutnu situaciju, opet što se događa na Kosovu, Srbi nikako ne miruju, ili bolje rečeno ekstremni Srbi, opet zvecka se s oružjem, u neposrednoj blizini je BiH, u blizini je Republika Hrvatska. Kakva je po vama sad trenutno sigurnosno stanje po vama? Politika Republike Srbije se u zadnjih 35 godina, možda i duže, ništa nije promijenila. Samo su se načini njihovog djelovanja mijenjali. Ideja je i dalje ista, da se zauzme što veći prostor, da se ima što veći utjecaj i da drugi imaju što manja prava. To je takva politika. Strašno je da jedan koji je predstavnik, možda u praksi najveći predstavnik te politike je Milorad Dodik, da ga naš predsjednik o trošku naših poreznih obveznika prima. Ja neću ulaziti u njegove odnose kao predsjednika, jel on to treba, ne treba to. Ali mene kao čovjeka to vrijeđa, da onaj koji pravi najveći nered, možda najveći nered, najveću smutnju... Gostuje na Hvaru. Gostuje na Hvaru, dolazi čovjek srpski, helikopterom MUP-a Republike Srbije, najnormalnije je kada je došao iz jajca, ono... Da, dobro, to će naš predsjednik objasniti poreznim obveznicima. Nama je vrlo, moramo biti vrlo oprezni na ovo što se događa. Moramo biti pripravni, i moramo biti spremni jednostavno na sve. Jer je mogućnost da se dogodi nešto loše, da se dogodi velika. Ja ne vjerujem u nikakve veće otvorene sukobe, to je nemoguće ili vrlo teško, pogotovo što je Crna Gora u NATO paktu, što je Hrvatska u NATO paktu, što je Mađarska u NATO paktu, što je u Bosni i Hercegovini prisuta NATO, što je na Kosovu prisuta. Ne vjerujem da će doći do većeg otvorenog sukoba, ali da će biti uvijek nemira nekog nestabilnosti. To je jednostavno njihova politika. Što gore je, to bolje. Evo, pobjegla nam emisija. Vjerujem da smo ispričali barem veliki dio onoga što smo se dogovorili. Hvala vam na dolasku u studiju. Puno sreće, Bože blagoslova i što više mira na ovim prostorima. Hvala vam puno. Hvala vama i veliki pozdrav svim našim prijateljima. Evo nas na koncu 296. emisije. S nama u društvu bio je umirovljeni natporučnik Hrvatske vojske, pripadnik 204. brigade PZO-a Kadro Kulašin. Pozdrav domovinskom iseljenom Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav
obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih viteza, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu i vječnu Hrvatsku nikome ni za što. Na koncu pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.